na završnu predizbornu konvenciju Hrvatske građanske inicijative. Hrvatska građanska inicijativa je 14 godina na političkoj sceni i ciljevi ove stranke su uvijek bili njegovanje tradicije hrvatskog naroda u Crnoj Gori, očuvanje bogatog kulturnog nasljeđa, očuvanje jezika, nesebično davanje i trud da Hrvati u Crnoj Gori, čija je bogata povijest dovoljno govori samo za sebe, imaju poziciju koju zaslužuju i ne treba se reći tko su i za što se zalažu. Svojom snagom, trudom, upornošću Hrvatska građanska inicijativa postigla je da Hrvati u Crnoj Gori kroz sudjelovanje u izvršnoj i zakonodavnoj vlasti ostave svoj trag, a tako će biti i u buduće. Uspjeh Hrvatske građanske inicijative potvrđen je i od strane matične države Republike Hrvatske brojnim posjetima visokih hrvatskih dužnosnika. A neki su s nama i večeras, te moramo naglasiti kolika nam je čast i zadovoljstvo što su svojim večerašnjim prisustvom došli dati potporu. Pozdravljam gospodina Zvonka Milasa, predsjednika Ureda za Hrvate za Republike Hrvatske, gospodina Milijana Brkića, glavnog tajnika Hrvatske demokratske zajednice, gospodina Marka Frankovića, predsjednika Gradskog vijeća grada Dubrovnika, veleposlanicu Republike Hrvatske u Crnoj Gori Ivanu Sugović-Perić, konzula Republike Hrvatske u Crnoj Gori, i Zorana Obradovića, novoizabranog direktora INA za Crnu Goru. Sada bih zamolila gospodina Marka Frankovića, predstavnika Gradskog vijeća grada Dubrovnika, da nam se kratko obrati. Poštovane gospođe i gospari, drage Hrvatice i Hrvati, dobar vam dan. Iznimna mi je čast i zadovoljstvo što ste me pozvali danas ovdje da vam se obratim u ime Gradskog vijeća grada Dubrovnika, ali u ime svih Dubrovkinja i Dubrovčana. Govoriti o Dubrovniku, govoriti o prijateljstvu sa Hrvatima iz Crne Gore, mislim da bi vama ovdje bilo suvišno. Ali drago mi je što sam imao priliku doći ovdje, obratiti vam se i kao predsjednik Gradskog vijeća grada Dubrovnika, ali i kao predsjednik Hrvatske demokratske zajednice, Gradske organizacije grada Dubrovnika. U nedjelju su izbori, praznik demokracije i zato jesmo danas mi svi ovdje. Ono što se nama Hrvatima puno puta kroz povijest znalo događati je da se dijeli, pa tako ne samo u domovini, nego i u inozemstvu. Zato ja vama danas ovdje želim poručiti, uistinu je samo jedna prava hrvatska opcija koju možete birati u Tivtu i zato vas pozivam da u nedjelju izađete na izbore, zaokružite listu broj 7, jedinu pravu hrvatsku listu. Hvala vam lijepa i živjeli, do pobjede! Zahvaljujemo gospodinu Frankoviću, a sada ću vam pročitati pismo koje nam je stiglo iz Ureda predsjednice Republike Hrvatske Kolinde Grabar-Kitarović, a nakon toga će nam se obratiti veleposlanica Republike Hrvatske u Crnoj Gori. Poštovani gospodine Deković, najljepše zahvaljujem na pozivu sudjelovati na skupu Hrvatske građanske inicijative u Tivtu ove srijede. Nažalost, zbog službenog puta s predsjednicom Republike neću biti u mogućnosti odazvati se vašem pozivu. Dopustite mi da vam proslijedim pozdrave koje je uputila predsjednica Republike, a koje vas molim da prenesete cijenjenom skupu. Uz želje za puno uspjeha na lokalnim izborima. Srdačno magistar znanosti Dario Mihelin, savjetnik predsjednice Republike Hrvatske za vanjsku i europsku politiku.
A sada će nam se obratiti veleposlanica Republike Hrvatske u Crnoj Gori, gospođa Ivana Sutić-Perić. Uglavnom se svi već znamo i uglavnom vi znate što vas uvijek molim. Ostanite vjerni sebi, ostanite lojalni svojoj državi Crnoj Gori i ostanite lojalni najboljim tradicijama naše zajedničke Hrvatske. Zato u nedjelju zaokružite 7 za Tivan. Hvala. Zahvaljujemo veleposlanici, a sada će nam se obratiti gospodin Milijan Brkić, glavni tajnik Hrvatske demokratske zajednice. Izvolite. Poštovane dame i gospodo, poštovani prijatelji uzvanici, poštovane i moje predrage Hrvatice i Hrvati, sve vas srdačno pozdravljam i prenosim vam iskrene čestitke i pozdrave našeg predsjednika Hrvatske demokratske zajednice, gospodina Tomislava Karamarka, koji vam želi puno uspjeha na predstojećim izborima. Hrvatska demokratska zajednica zajedno sa sestrinskom strankom Hrvatskom građanskom inicijativom će uvijek njegovati tradiciju hrvatskog naroda u Crnoj Gori, a vi u zajedništvu i jedinstvu nemojte nikada zaboraviti svoje korijene, nemojte se nikada sramiti reći da ste Hrvatice i Hrvati, budite ponosni na svoju Hrvatsku i nemojte se reći da ste Hrvatice i Hrvati. Na ovim prostorima od stoljeća 7. spominje se ime Hrvatska. Evo i naša lista, odnosno vaša lista, nosi broj 7, simbolično. Ja vas sve još jednom pozdravljam i zahvaljujem vam se na emocijama, na energiji, na trudu koju ste dali i koju ste nam poklonili prilikom proteklih predsjedničkih izbora, kojom prilikom je izabrana naša predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović. Isto tako veliko vam hvala na potpori listi Domoljubne koalicije na proteklim parlamentarnim izborima. Kao što je vam i poznato, Domoljubna koalicija je zajedno sa svojim partnerima preuzela odgovornost za Hrvatsku državu i hvala Bogu, u Hrvatskoj više na sceni nema komunista. Pozivam vas još jednom da u nedjelju iziđete na izbore, da zaokružite listu broj 7, da budete jedinstveni, da budete zajedno i neka vas i vaše obitelji prati blagoslov i zagovor svetog Leopolda Mandića. Hvala vam i živjeli. Zahvaljujemo gospodine. Prekića sada je zamola predstavnika Ureda za Hrvate izvan Republike Hrvatske, gospodina Zvonka Milasa, da nam se obrati. Dobro večer. Pozdravljam vas hrvatski narode, vas i sve vaše prijatelje. Hvala vam prije svega na pozivu koji ste mi omogućili da budem večeras ovdje s vama i da vas pozdravim u ime Vlade Republike Hrvatske, u ime Ureda za Hrvate izvan Republike Hrvatske i naravno u svoje osobno ime. Svjestan sam da vam nije dogovoreno. Govori nisu ništa, riječi su ništa. Ako u životu nema djela, onda nema života.
a djelo koje vi ovdje već stoljećima, pa skoro milenijima pronosite, očuvanje identiteta, bogatstva i svega onog što obilježava jedan narod, je djelo koje će biti vječno i u kontinuitetu. Zato vam hvala što čuvate jezik, kulturu, običaje, sve ono što obilježava naš hrvatski narod. U tom smislu i ovo što dolazi u nedjelju, izbori, i oni će imati značaj u svemu ovome o čemu sam govorio. Pa izađite, zaokružite listu broj 7 i glasajte za svoje. A Republika Hrvatska i ured koji vodim, vjerujte, bit će prisutna u svemu onom što činite, u svim aktivnostima, bit će u vašim životima, jer vi ste naši. Hvala vam lijepo. Zahvaljujemo gospodinu Milasu, a sada bih pozvala gospodinu Iliju Janovića, predsjednika općinskog odbora Hrvatske građanske inicijative Tivta, da nam se obrati. Dobra vam bila večer, prijatelji naši. Što drugo reći nego to, riječi poznate pjesme, kad vidim ovako ozarena lica. Ponosan što predvodim listu kandidata Vjeri Tivtu za lokalni parlament. Molim vas, pogledajte, okrenite se i pogledajte te ljude koji su zadovoljni što su došli večeras, što su s nama. Okrenite se, bez stida. Pogledajte. Moram to reći. Moram reći, jer večeras su s nama ovdje i Bokelji svoji na svome, jer mi smo Bokelji. Ovdje smo sa onima koji žele samo s nama i njih pozdravim stabilno i osobno da vode gradsku politiku. Eto baš zato čist izbor je vaš dolazak da budete upravo ovdje sa nama. Zar ne? Zvuče li vam poznate ove riječi? Zvuče i drago mi je što ste svi ovdje sa nama. Naš izborni program je vrlo prost, lak i ostvarljiv. Čuli ste ga ovih mjesec dana, a to nije ništa različito od onoga što smo do sada radili i sprovodili. Zaštita svih domicilnih interesa, domicilnog stanovništva, privrednika, sportista, kulturnih djelatnika, bitnih resursa koji moraju ostati pod ingerencijom lokalne uprave. Zato će se Hrvatska građanska inicijativa zalagati i izboriti. Zbog toga. Ja vjerujem da ste ovim dolaskom došli na svoje. Ja vjerujem da ćete u nedjelju kad glasate za sebe, glasati za Hrvatsku građansku inicijativu i pokloniti povjerenje za stabilno i pravo vođenje gradske uprave u Tivtu. Vjeri Tivtu, vjeri sebi, vjeri vam. Zahvaljujemo gospodinu Janoviću, a sada će nam se pridružiti gospodin Adrijan Vuksanović, predsjednik Hrvatske krovne zajednice Dug Skratov. Izvolite. Dragi prijatelji, već 3 dana neprekidno dobijam pozive. Dobijam ih iz Zagreba, Zadra, Šibenika, Rovinja, Poreča, Splita. Ali jednako drage pozive dobijam iz Podgorice, Nikšića, Cetinja, Bara i Ulcinja. To su pozivi
kojim ljudi izražavaju zajedništvo s nama. To su pozivi potpore Hrvatskoj građanskoj inicijativi. Odmah ću vam reći, mi u nedjelju ne možemo izgubiti. Nedjelja je utkana u naše biće kao dan pobjede. Zbog toga u nedjelju pobjeđujemo i slavimo. Pobjeđujemo jer smo jaki, jer smo nesalomivi, pobjeđujemo i po moćnom zagovoru svetog Leopolda Bogdana Mandića koji je danas stigao u Zagreb. Pobjeđujemo jer smo u 14 godina izgradili sebe, izgradili smo jako biračko tijelo. Pobjeđujemo jer smo sina kralja Zvonimira, broj 7 u nedjelju, pobjeda! A sada bih vas zamolila da velikim pljeskom pozovemo gospođu Mariju Vučinović, predsjednicu Hrvatske građanske inicijative. Izvolite. Poštovani skupe, poštovani dragi Tivčani, Kotorani, s nama su danas Podgoričani, poštovani Hrvati iz Herceg Novog, iz Budve, Bara i Cetinja, svih vas skupa pozdravljam. Pozdravljam i naše drage goste danas. Ove dane bliži se, pri kraju smo naših predizbornih aktivnosti koje su u susret lokalnim izborima koje su zakazane u nedjelju. Puno toga se ispričalo, puno toga se obećalo. Mi, naš program je obećavao realne i ostvarljive ciljeve. Ciljeve koje će pomoći našem običnom narodu da njegov život učini boljim i ljepšim. Zato bih vas molila, prije toga moram još zaista kazati da i listu koju smo mi napravili od naših ljudi kao kandidate za odbornike je lista uglednih ljudi, uglednih Tivčana, ljudi koji su prepoznatljivi. I zaista ovaj puta moram to istaknuti da smo imali jedan slatki problem. Naime, imali smo puno više kandidata potencijalnih za listu nego što naša lista broj. Zaista smo ponosni. Ponosni smo zbog toga što su Tivčani prepoznali naš rad, naše dostojanstvo, naš prepoznatljiv put. I zato vjerujemo da ćemo u nedjelju, kad izađemo svi na izbore, zaokružiti prepoznatu listu, listu Hrvatske građanske inicijative, listu broj 7. Zadužena sam ovdje i zaista ću to sa srcem odraditi. Imamo na listi, na našoj odborničkoj listi, jednoga pomorca koji je u mislima, srcem i dušom s nama. Ja bih vas molila jedan posebni pljesak za naša Dada Radoševića. Evo nećemo, znam da smo svi nestrpljivi, da svi polako čekamo početak koncerta gospodina Miroslava Škore, ali prije toga bih zamolila našu Tanju da prozove naše odborničke kandidate da budu ovdje, da se uslikamo malo, da se dignemo tu i uživajte u koncertu.
Pozivam da nam se pridruže gospodin Janović, gospođa Marija, gospodin Vuksanović, gospođa Ružica Lazarević, Srećko Tripović, Sandra Krstović, gospodin Zvonko Deković, Mladen Božanović, Anto Perčin, gospođa Tanja Bakabašić, gospodin Gajo Kovačević, gospodin Anto Biskupović, gospodin Roko Nikolić, gospođa Aita Petković, gospodin Mato Krstović, gospodina Zvonka Perušinu, gospodina Vida Matkovića, gospođu Dariju Šeguru, gospodina Antona Stjepčevića, gospodina Mladena Perušinu, Graciju Škanjatu, gospođicu Sofiju Tomičić, gospodina Nena Brkana, gospođu Anu Lasić, gospodina Antona Petkovića, gospodina Marija Matkovića, gospođu Sonju Vivić, gospodina Josipa Kočanića, gospođu Mariju Golub, kao i gospodina Miroslava Pranovića. Thank you.
ima jedna livada, da je drvo javora. Ono tužnu priču zna, o nesretna se sva. Šumi, šumi, javore, neka grane gore, a nek čuje zemlje sva, kako ljubav voli sva. Šumi, šumi, javore, neka grane Zemlje svoje, kako ljubav voli se.
noći naš susjed Griva svijeću zapali i on je nekad sina imao. Vukovar gorio, iz njeg se nikada nije vratio. Dosta sam ja svirao. Jel neko od vas nekad bio u Slavoniji? Što? Vi ste s babom bili? Ja isto. Ja sam i sad s babom. Nema kod kuće ljudi. Uglavnom Slavonija, znate kakva je Slavonija? Ravno, komarci, šta ja znam, rano jutro kad se probudiš, pa onako u daljini, kad zamiriš u septičke jame, a ti, i znate koga mi jako volimo tamo? Svinju. Sve od svinje radimo. Sve, ništa ne bacamo. I onda teraš svinje i sjetiš se. Ima jedna pjesma koja je nastala, tu je bila jedna prekrasna cura, ona crna kosa, garava, možda je večeras tu, je. Crne oči, crni zubi, žestoka je bila. I onda kreneš, uzmeš tamburu i lagano. Jednom jako u životu svom.
Čekaj, imam nešto za reći. Ja sam se isto kratko vrijeme bavio politikom. Još su me izbacili van. Znate zašto su me izbacili van? Zato što ja volim reći. Jeste primijetili kako je sve manje i manje Hrvata na svijetu? A pogotovo u Hrvatskoj. Da, u zadnje 4 godine se sve to sve nema! Mi smo nedavno radili jedan spot u jednom selu, u tom selu je bilo 350 ljudi, sad ima, i to prije 40 godina, sad ima 15 baba. I kad smo mi došli na spot, oni su mislili da je poštar donio penziju. Sve babe iz... A dobre babe! I oni, nemojte pljeska, stalno gubimo vrijeme. Ti sam sad stao. Da, i babe. I sad ja mislim, zašto je nas manje? Pa mi smo sasvim okej narod, jel' tako? Malo jesmo, što bi rekli Srbi, namčari, ali dobro. Malo jesmo, da. U svemu smo uspješni, ali ništa ne valja, ajde. I ti gledaj, mi imamo najljepše žene na svijetu, pogledaj ovo. Jel'a? Ej, pa normalno. A ni mi frajeri nismo loši, jel'a? Vidite našeg Milijana, evo. Imamo najbolju hranu na svijetu, mi sve jedemo. Mi ništa ne bacamo, čovječe. Imamo najbolje vino. Naše vino je malo kiselo, ali svaka budala može napravi slatko vino. Stavi šećera, napravi kiselo. Igramo nogomet, rukomet, spuštamo se na žiletima, šta god hoćeš. Ipak nas je sve manje i manje. Ja sam razmišljao zašto. Pogledaj, molim te, sad ovu izbornu bazu. Jel? Uglavnom, tu je večeras više žena nego što je muški. Znaš zašto? Zato što imam prekrasan orkestar. To je jedna stvar. Druga stvar! Mi muški, mi malo te žene, znaš, možda im ne prilazimo najbolje. Ženi valja priči ne letvo, ne šakom, nego ženu treba gledati u oči. Oči su ogledalo duše, se slažete sa mnom. Nemojte sam sjedi tako, jebi ga, sudjelujte malo. I gledaj, i sad kad vidiš ženu, ovo je idealno veće da se zaljubite. Pazi malo, 2-3 dana prije izbora, predizborni skup, ja vjerujte mi, jer tu je rješenje, u ljubavi, da možeš pričati danas sutra, došao škoro prvi put pjevat u Tivan, bilo predizborno vrijeme, sine moj, došao si na skup sa tatom, otišao skup s mamom, evo. To ja očekujem od vas. Kužiš, na svakom predizbornom skupu mora biti malo piva, vina, nečega, jer smo to osigurali. To te ja pitam. Više ko što žene su tu već od 5. Svjetle im oči ko Herceg Novi u mraku. I znači onda, kada vidiš ženu koja ti se dopada, momci, ja ću... Koliko ima neoženjeni momaka ovdje, da vidim? Blago tebi. Uglavnom, znači kada vidiš ženu koja ti se dopada, šta radiš prvo? Paziš da tvoja žena ne shvati to, kužiš? Onda, gledaš u krugu od 3 metra oko nje. Znaš zašto? Ta moja mama je. Svaka žena naraste da bude ista kao mama. Moja žena bila lijepa ko Tereza Kesovija. Kužiš? Znaš zašto sad nalikuje? Ima brkove ko Miša Kovač. Kad moja žena i njezna mama hodaju po Zagrebu, ljudi misle da Milo Hrnić i Miša Kovač imaju koncert. Prema tome, pratite to i sve će biti u redu. Ali da bi se vi ženama dopali, momci, možete li vi pjevat, možete li pjevat? Te ni ni ni. Hoćete glas, ne možete pjevat. Ne možete pjevat? To te ja pitan čoče. A vi žene, ne možete šutiti dok oni pjevaju. Jel ja tražim puno? Momci, sad mi pjevamo, a vi djevojke malo mir. I tražiš ta dva oka koja ti se sviđaju, pazi. Sve je ona
žene vole. Sad za plavuše, se neko zaljubio? Imamo mi sad akciju u Hrvatskoj, jeste vidjeli to? Svi se češu. Aha, traže nešto.
Bila ona majica, počeši i pomiriši. Po majici, da. I moj Matija kad se probudi, utrojim se da svrab ima. I onda on kaže ovako, više mu tata nije fora, onda veli, oj, stari, ništa kuži. A susjedi, oni ne mogu imati djece, u stvari nisu mogli imati djece. Nema metode koju nisu probali. Svi smo probali jebote. Nema! I jedan dan on pročita na internetu da ima jedan način, ali jako skup. I on kaže njoj, Maro, ajmo mi, kaže, dić kredit u francima i da napravimo to dijete. Bila ona Vedrane, ako si ti za, ja sam za. I dignu oni kredit i dobiju maloga, mani sladak, i daju ime Miroslav. Mog ima čubu. Ja sreo svog susjeda prije dva dana i vremena njemu. E, Bog, kako si? Veli on, dobro. Je veli, kako je mali Miroslav? Veli on, odlično. Još tri rate i isplatili smo ga. Tako da, sad bi odbili pjesmu za sve oče. Prvi put smo ovdje kući, moram ja to vama sve objasniti, tako da možete sutra reći. Bili na koncertu, bio škoro, malo me volio, znaš. Evo pjesma o očevima. Tu zoro dođe, a ode s noći, pa pije vina crna i bijela i traži lijeka svojoj samoći. O meni svašta gore lažu, pusti ga vele, taj dugo neće, ne smetra meni. Niko otac, tu nema sreće, neka sam isti kao on, dani mi idu ludo, neka sam isti ko stari moj, do život ljubi ja ću lagano, neka sam isti. Duet.
više. I to proći će. I o tebi dušo govore, da potuže ideš prozore. Bilo moje, bilo moje.
Da se vratiš
Jeste čuli nekad tu pjesmu? Vi, gospođo, jeste. Već nas je dvoje. Ali ja predlažem, ajmo probat sad pjevat to. To je fora, da pjevaš ono što ne znaš, ali se moramo podijeliti. Ja znam da je hrvatski narod jedinstven. To je nevjerojatno kako smo mi jedinstveni. Ja vjerujem koliko nas ovdje ima. Oko 1000. Znači da je to oko 1002 stranke. A nama treba zajedništvo. I onda ja smatram da se možemo sad samo podijeliti na dvije stranke. I to ono, iskonski. Jedno su žene, a drugo su mi papci muški. I sad ćemo pjevati pjesmu koju ne znate, jer to je fora. Dakle, vi žene samo pjevate, a ti... Kužiš? Jeste skužile? Vam probat, jedna ti. A ti... Super, sve drugo ću ja. Vi ste nesebične, a mi muški sebičnjaci, mi pjevamo, a ja... Kužiš? Jeste zapamtili? Vam teško da zapamtili. A ja... Hoću da pomognem, znači, žene pjevaju kad dignem lijevu ruku, a muški pjevaju kad ispruži desnu ruku. Onak nekako, bez veze. Može? Ajmo probat. A ti... Ok. Da se vratiš, da još jednom ja te vidim, da me mare na tret zagrliš. Pa je sad muške. Sve mi damo, da mi odeš i poljubiš, da ćemo sada ženama popravi. Ajmo žene! Da se malo glasnije učiš, da još jednom ja te vidim, sad ćeš čuti kak se muški deru. Zadnja želja je uvijek specifična. Znaš, tri čovjeka su razgovarala šta im je zadnja želja. I ovaj jedan veli kaže, ja bih volio kad umrem i kad budu govor o meni držali, da kažu, evo vidiš, bio je dobar čovjek. Ovaj drugi veli, pa kaže, ja bih volio kad ja umrem, da drže govor i da kažu, ej, njega su žene volile, a ta je volio žeta. A ovaj treći kaže, a ja bih volio da kažu, eno ga mrda se. Ajmo sad za sve žene. Požegej, županje sve,
veseli srce naše tuče, kokardžica na tamburi puče. Mi smo momci veseli, srce naše tuče, kokardžica na vegešu puče. Čekaj! On je išao na jazz akademiju u Americi. Ovo je najbolji džezist u Hrvatskoj, gospodin Goran Delač, dame i gospodo. Odi malo. Znaš šta? Ajde, znači, koka žica na begešu puče, a sad ti izvedi nešto ono da svi padnu na glavu. Šta je to? To je diplomski rad. Tvoj diplomski rad? I šta su Amerikanci rekli? Wow! Otvržena ka piju, maca čaša, evo mene i moji pajnaša. A otvržena ka piju, maca čaša, evo mene i moji pajnaša. Wow! Dopustite mi da vam ja predstavim svoju kandidacijsku listu. Dakle, kod mene, na kapi, na gitari, na flauti, saksofonu, pjevanju, moj producent, prijatelj, siroče, nema novaca, dužan ko Grčka, ali voli svirat više nego mojemu bananu. On je iz Osijeka, jadan, zove se Ivica Murat. Prije 4 dana je krenuo ovdje da bi mogao doći. Autostopom je išao. Njega ste upoznali, najbolji bas gitarista, kao što ste čuli. Amerikanci su rekli wow, a onda kad je radio magistarski su rekli wow, wow. Gospodin Goran Delač iz Zagreba. Njih dvojica su dva brata rođena. Blizanci. Moči, molim te, skini kapavac. Mama je prvo rodila Ivicu i onda je uopće nije znala da ima drugo dijete. Nakon 20 godina je ispao ovaj. Prenijela ga je. Oni su originalna postava Tu Čelos, sve drugo je kopija. A pogledajte, molim vas, na bubnjevima Yamaha, to je naš traktorist. To uopće nije instrument, to je bez veze, kužiš. Iz Osijeka, gospodin Damir Galeković, taban. Obično glazbenici nešto izvedu, vi ste ljudi od ukusa, znaš, kad nekoga najaviš, onda on nešto izvede. Evo, taban recimo može nekome izvesti sestru na večeru ili ne znam, nešto. A pogledajte njega, to je najbolji gitarist u Hrvatskoj. U svim televizijskim emisijama možete vidjeti njega i Nikšu Bratuša. Jel'a je? Da. Samo što je Nikša puno niži i dobije puno više love. On je toliko siroma bez novaca, da je uzeo ženino prezime sada. Tako da se zove Bruno Plehinger Kovačić. A vidite onog ljepotana tamo, on je toliko lijep muškarac, žene vrište za njim i viču, vrati nam naše novce. On jedini nije Hrvat, on je Indijanac. Njegov čukun djeda je bio bik koji sjedi. I Željko drži tu tradiciju. On je naš klaveturist i zove se Željko Nikolin, zvani Želja Popin. Ovo je najružniji među nama, on se sakrije. Dođi vam. Odi tu. Evo. On je jadan, tako izgleda. Kad je Franjo Tahi u ona stara vremena imao pravo prve bračne noći,
Kad je došla njegova čuku baba, Franjo tak je rekao, hvala, koda jesam. Dakle, on je moj rođak, kao što vidite, Čupovac. I u stvari, ja sam se rodio u Slavoniji, ali mi smo iz ovih kršnih krajeva oko Imotskoga. I mi, ja imamo tamo tetu jednu, nemamo više, sad je... Teta je bila super žena, ona je volila, ona je imala hrvatsku narodnu nošnju uvijek na sebi, no, to je znači crna ova marama, crna bluza, crna kecelja, crna suknja, roza gaće, velike one bumperice, nikad nije morala skidati, bijele čarape ili ti bičve i opanke, to je nosila zimi. A ljeti je nosila crnu maramu, crnu bluzu, crnu pregaču, crnu suknju, bijele bičve, opanke, bez gaća. I onda, ne znam jeste nekad bili u Imotskoj krajini, tamo ne moraš uopće ići nigdje pješke, svude te đava nosa. Odnio te đava tamo, odnio te đava, ti puf, puf, to moja baba izumjela teleportaciju. I onda, a jako ju je zanimalo naše obrazovanje, onda bi ona, odi ti Bruno. I onda bi ona nas postrojila na početku ljeta, znaš, i mi bi rekli, tete, vruće nam je. A teta je izumjela air condition. Kad bi mi rekli, tete, vruće nam je, ona bi samo napravila... u ljetnjoj nošnji. I onda je nju zanimalo šta mi studiramo, znaš? A znala je samo jednu imenicu, Java, i par glagola. Onda bi ona rekla, Bruno, šta no ti studiraš? Medicinu, tete. Neka, neka, ti ćeš teto ličit. Skače mi uni Java. Tu je Java tlak. Onda meni govori, ja se zovem Miroslava, to je nje bilo too much, znaš? Onda meni rekla, Oslave! A šta no ti studiraš? Pa ja tete, ja studiram građevinu. Neka! Ti ćeš tete opraviti krop jer mu me curi uni đava. Tu je đava crijep. I onda čupam u spodobu. Pita, a Marko, šta no ti studiraš? Filozofiju i sociologiju. Opa! Filozofiju i sociologiju? Znači, boli tebe dupe za tetu. Dame i gospodo, Marko Firs, naš violinist i virtuoz. Preporučamo se, mi možemo svirati sve. Sviramo samo za listu 7, ali sviramo mi, brate i svatove, rastave budu vesele, 6 puta veselije od svatova. Sviramo otvaranje cvjećarnica, šahtova, turističkih sedona, ispraćaju vojsku, svinjokolje, sve stari. Najbolje sviramo Karmine. Slobodno nas pozovite. Kome mi odsviramo Karmine, taj se ne žali. Jer kad se kući vrćamo,
Mogu ja dati neki intervju? Koleginice, eto. Pa. Dame i gospodo, izašli ste na krivu pjesmu, ali u pravom trenutku. Hvala vam puno. Morala sam na to. Okej, hvala. Stavite ovo na Facebook, nek vidi ona moja kod kuće kako se ja provodim u tirče. Daj mi neki dur. Ima jedna pjesma, ja ponekad malo, ja volim sok od šljive, ne znam jeste to nekad pili. Jako zdravo za probavu i mozak. I ja malo toga popio i napišem neku pjesmu, znaš. I pošaljem, ima neki orkestar, zove se Slavonske love, vele oni meni, to niš ne valja. I ja velim, pa dobro, i onda sam dao onom Štefu, te one sa malo većim očima. Pjesma ide ovako, otprilike, kad smo već u šokadiji, di mi ovo. Kako god dođeš? Daj mi neki dulj. Kad mi padne šešir na čelo, pa potjeram cestu kroz selo, sa mnom ide vojska vesela, sto tambura moja kapela, poznaju me i selo i grad, i ja sam lova krana Slavonska. Kad zaigra drmež lagani, opće srce puknut u meni. Sve poštivam, svoje uživam. Ajca! Govore mi da se oženi, čorava posla okadi, što ću kad je jače od mene, ganjat suknje, kidit tambure. Poznaju me i selo i grad, ja sam nova frana Slavonska. Kad zaigra drmež lagani, da se odseli, djedovinu svoju ostavi, al bi prije umro ja za nju, Slavoniju moju ponosnu. Poznaju me i selo i grad, ja sam lova prava Slavonska. A sad prvi put u Crnoj Gori. Tako skromno, a pomodno
posudu. U selu malo, bitovom slavonskom, seoske babe nisu ga volide. Kad kreneš od na vuku firage, a ja, ko da ga vidim još i sad. U glas vraća kone spojila. Samo priča, matu ne briga.
Ja mislim da ćete dobro napraviti ako izađete u nedjelju na izbore. I da ćete dobro napraviti ako i drugima kažete da izađu. Sutra kad budete ispijali kavicu, posla i onako nema. Pitat ćete je li skoro nešto rekao. Pa je! Nisam ja oduševljen, kao i niko od nas. Znam i moji najbolji prijatelji koji se bave politikom. Nismo oduševljeni politikom, ali od antičkih vremena do danas nisu izumeli bolji način da mi mali, obični ljudi artikuliramo svoje želje nego kroz tu sretnu ili nesretnu politiku. Ne bih volio da mi nešto zamjerite, ja sam bio silno uzbuđen danas. Napravio sam puno koncerata, imam previše godina, ali znaš ono, kad dođeš ovako, nakon puno vremena, ovako lijepi grad među ovako dragi ljude koji te tako lijepo dočekaju, malo te stegne i oko srce u grlu. Vi ste prekrasni, hvala vam puno, nadam se da vas nismo razočarali. I nadam se da vam svojom pjesmom pomažete, da vam pomažemo u svojoj odluci da ostanete u ovom lijepom kraju, da odgajate ovdje svoju djecu i da u ovoj lijepoj zemlji Crnoj Gori participirate u njezinom životu i da doprinosite činjenicom da pripadate jednom malom narodu, ali narodu koji ima svoju kulturu, svoj jezik, svoje pjesme i na taj način pridonosi da svi budemo jedna vesela lopta šarena. Neka vas dragi Bog blagoslovi, želim vam puno sreće vama i vašim obiteljima. Znaš, kada je bio onaj mimohod u Zagrebu, moram priznati da je mene najviše a svašta je hodalo tamo. Skoro pa je i kuharice su izveli u jednom trenutku. Međutim, najviše me dinulo kad izašla Bokeljska mornarica. To je stvarno ponos i dika. Pa evo, u čast i slavu svih tih dragih ljudi, Bokeljana, velikih moreplovaca, znatiželjnih i hrabrih avanturista, poštenih naših ljudi. Pa eto, u čast i svih onih koji su možda htjeli doći, pa nisu mogli večeras. I u čast svih onih koji su dali puno, pa i vlastite živote, da mi možemo danas pjevati ove pjesme, veseliti se sa željom da vi doprinesete ovdje za svoj bolji tivat danas sutra, za bolje sutra svoje djece. Ja bih volio otpjevati jednu pjesmu koju ljudi različito doživljavaju. Međutim, ona je vrlo iskrena pjesma koja govori o tome kako niko ne voli da ga se nepravedno ga optuži. Niko ne voli da mu se ne vjeruje. Pogotovo kad su mu nakane dobre. Mi smo u povijesti sve činili iz ljubavi prema svom narodu, ne iz mržnje prema nekom drugom. I tako će ostati. Laka vam noć. Oh,
sjeće, upalit mobitele, neka vam ne bude teško. Upalimo mobitele za listu broj 7. Osvijetlimo malo ovo tu, da bude bolje u Tivtu. Da vi sudjelujete u tome, da napravite dobar rezultat. Ovo je paljenje mobitela sa nakanom. Za sretnu nedjelju. Pali, pali. Ja ću platiti struju.
Vidi ste divna publika. Nekih 8 godina kako sam se vratio iz vojne pošte Tivat i počinio jednu od ozbiljnijih stvari u svom životu. Oženio sam se, dobio sam punicu, mala slatka curica. I jedno jutro u dalekoj prijateljskoj Americi uzim ti ja gitaru 1989. godine i krenemo u prilike ovako. Večeras sve, dobri ljudi, nemojte ništa pitati. Neke suze ti poteku, pa će manje poljeti. Ne dirajte, ide čas, uspomenu u meni. Ne dirajte, gravnicu, jer ja ću se vratiti. Čuje majku kako tužna govori, kad se jedno vratiš sine, ja ću te čekati. Thank you.
se sjeti jako moja Juliška, kako si mene ljubila i kako smo samo ludo plesali, dok se čak dosvijali. Tvoje male slatke čizmice zemlju ne isolirale, a nije bilo ljepše sunice od tebe. Zvijezde sve nama sjele, pokraje čarne kao bolja, a nama male bolje. Tvoje male stane čistice, zemlju nisu vjele, pa nije bilo veće čistice, od tebe do ljubice. Mogli bi jedan evropski čardaš, dame i gospodo, direktno iz Europe, Marko Fist. Hajde! Dok su čarno svi